A sada ćete odigrati, znači, za Tajanija i glasovat ćete protiv isključivog gospodarskog pojasa. Ali što očekivati od čovjeka Branke Bačića koji je nosio crne torbe u aferi Fimi Media? Što očekivati od čovjeka gdje je Wikileaks pokazao, znači, Gordana Jandrokovića Njonje koji je radio protiv hrvatskih interesa i protiv hrvatskog naroda, znači, u Bosni i Hercegovini? Stani sada govoriti. Što očekivati od Josipa Borića? Stani govoriti sada. Bojanje tu nema, znači, za vrijeme kao što je bio njegov pomoćnik. Što očekivati od ovog zastupnika Bari Paričevića koji je pogledao diplome, dobio otkaz, sad je ovdje došao u Hrvatski sabor? Ajde, sada prestanite, molim vas. Molim vas, prestanite. Čujte ovako, dragi kolega Grmoja. Reći da ste smeće je malo. Samo vam to imam za reći. I dobivate stanku. 10 minuta. Bolje smeće.